Poštovani gledatelji Mreže TV, srdačan pozdrav i dobra večer. Nastavljamo s novim emisijama Dečko, Dama, Jana sa istom željom, s istim ciljem, a to znači nastojimo biti zabavni, aktualni i zanimljivi. U svakoj emisiji ugostit ću dva gosta. Oni dolaze iz svijeta umjetnosti, kulture, filma, kazališta, sporta, glazbe. Ja sam Ana Brbora-Hum, a moji gosti večera su. Naša proslavljena stolnotenisačica za Mrežu TV otkrit će nam što je sve rekla i kako je nastala knjiga autora, novinara Željka Žutelije, Rođena da pobjeđuje. A rođena da pobjeđuje je Sandra Paović. O tvornici glazbe, o pričama iz Dubrave saznaćemo više kroz razgovor s jednim od začetnika hrvatske rock glazbe, dugogodišnjim glavnim i odgovornim urednikom Jugotona, danas Croatia Recordsa. S nama je Siniša Škarica. Sigurno kada svi čujete njeno ime, poželite biti kao ona, pravi borac. Želja za životom, postignućima i uspjehom uspjela je upravo ona. Riječ je o Sandri Paović, hrvatskoj stolnoj tenisačici, koja je unatoč prometnoj nesreći postala, kako kažu, jača nego ikad. Smatraju da je oduvijek bila pravi borac, te da je ništa ne može zaustaviti. Njeni najbliži prijatelji nisu propustili otkriti kako su je upoznali. Sandru sam upoznao kao kolegicu iz stolnoteniske reprezentacije, jedna cura koja ima enormnu energiju i zarazila se sve sa svojim osmijehom i tako. Od početka smo se kliknuli, ona je mene ono, stvarno uvijek navijala za mene, bila meni velika podrška. Ja sam kao stari kolega njoj davao savjete i uvijek vjerovao u nju da će biti jednog dana velika igračica. Sandru znam već dugi niz godina, ove osobno se znamo preko skoro 10 godina, inače pratio sam njenu karijeru dok je još bila kadetska prvakinja Europe, kasnije kao hrvatsku reprezentativku, onda ovu olimpijku u Pekingu i ovo zadnje, cijelu njenu paralimpijsku karijeru u kojoj smo vrlo blizu i vrlo aktivno surađivali. Poznao u sportskoj stolnoteniskoj dvorani 2012. godine, nakon što sam se ja odlučio također nakon nesreće početi baviti parastolnim tenisom. Nešto dva tjedna ranije sam krenuo, nakon što je također Sandra se priključila parastolnom tenisu. Prvi dan kad je došla u dvoranu, taj dan ću zauvijek pamtit njen osmijeh od uha do uha i ko da je vrijeme stalo kad je ušla taj dan, tako da od tog dana sam znao to je bila ljubav na prvi pogled. Oduvijek je bila sportskog duha, a to se moglo vidjeti po njenim rezultatima. Osvojila je brojne medalje, a i dobila nagrade i priznanja. Sandra je veliki sportaš, veliki čovjek, zarazna energija, zarazni osmijeh, borac koji se nikad ne predaje. Kao sportašica je što drugo nego uzor svim sportašima, kako prije nesreće, tako i nakon nesreće, nakon što je uspjela sve to prebroditi i ponovo stati na tron nakon osvajanja paraolimpijske medalje. Mislim da je samo kao i borac i kao sportaš veliki primjer mladima i ostalim sportašima, ujedno i meni također veliki mentor i uzor u sportskom smislu, a kao žena znači, najbolji mogući tip žene što se može zamisliti. Jako sam sretan i zadovoljan s njom. Jako se dobro slažemo i nadopunjujemo. Slični smo po karakteru jedan drugi, također skupa treniramo. Kada im se spomene njeno ime, asocira ih samo na jedno. Borac, to je možda najveći borac koga sam ja upoznao. Prvo me asocira na veliku borbu. Dakle, veliku borbu, nepriznavanje poraza, nepriznavanje od bilo kakvih poteškoća u treningu, radu, u životu i tako dalje. Jedan rođeni pobjednik, to je ono što mi podsjeća prvo. Nedavno je predstavljena knjiga o Sandri pod naslovom Rođena da pobjeđujem. Knjiga govori o njenom životu, a naslov govori o tome da ona nikad nije odustala, ni u najtežim trenucima. Bila je borac i pobjedila. Jednostavno za riječ odustajanje nije čula. Naprotiv, puna energije i snage i nikad ne odustaje. Ovakva osoba trebala bi biti primjer svima.
I evo, poštovani gledatelji, ovaj prilog pripremila je Mara Bergam, a ja sa zadovoljstvom pozdravljam našu gošću. S nama je Sandra Paović. Sandra, dobrodošli na Mrežu TV. Evo, ovaj prilog Mara je završila sa vašom najnovijom knjigom. Naime, čini mi se da je možda baš prava osoba krenula u pisanje ovakve jedne knjige. To je naš vrsni novinar, publicist, majstor, vrhunski majstor pisane riječi, Željko Žutelija. Odmah da vas pitam, kako je došlo uopće do suradnje sa Željkom? Hvala, Ana, što ste me ugostili. Pa Željka sam upoznala na jednom zajedničkom motivacijskom skupu gdje smo trebali skupa gostovati u Poreču na danima Orisa. I kliknuli smo od prvog momenta. Meni se Željko odmah činio kao strašno dobra osoba. Vidjela sam da je veliki profesionalac, čula sam sve najbolje o njemu i nekako sam se odmah otvorila njemu, nekako sam se odmah osjećala ugodno sa njim i tako smo razgovarali da je Željko došao na ideju da li bi možda ja bila spremna njemu ispričati svoju priču, a da je on napiše svoju životnu priču. Ja sam rekla, ako bi to nekom htjela ispričati, onda ste to vi. Jednostavno sam odmah to znala, ali sam htjela pričekati, znači, da za par mjeseci odradim paralimpijske igre i nadala sam se tom zlatu. I kada je to zlato došlo, kad sam ga osvojila, Željko je nakon toga nazvao i rekao da li je sad vrijeme za knjigu, i ja sam rekla apsolutno, i tako da je nastala ta fenomenalna suradnja i jedna fenomenalna knjiga. I vi ste se sastajali negdje otprilike godinu dana, dakle u tom periodu vi mu pričate o svojim tajnama, o obitelji, o Vukovaru, o karijeri, sportu, o suprugu Danielu, i on je sve to zaista napisao ovdje u ovoj knjizi na najbolji mogući način. Pa da, mislim da Željko i ja nismo mogli napraviti bolju priču, iskreniju, sa 100% sebe sam dala, 100% srca. Željko je čak u pojedinim momentima sam bila zabrinuta za njega, jer ja mislim da on nije noćima spavao, jer dok smo radili on bi bio potpuno neumoran. Tako da mogu reći da godinu dana jednog teškog, prekrasnog rada, prekrasnih momenata gdje smo plakali i smijali se skupa. Tako da i moj dugogodišnji trener Neven Cegnar rekao da je knjiga red plakanja, red smijanja. I vjerojatno strpljenja je bilo među vama. To toliko smo dobro surađivali, da je to stvarno nevjerojatno da u godinu dana neko možete ispričati sve ono što niste nikad mislili da bi neko mogli ispričati. To sam ja uspjela Željku da on stavi na papir. I onda kad bi završili jedno poglavlje, Željko bi to sve skratio, onda bi poslao meni i onda bi mi to popravljali, ispravljali, dodavali, izbacivali. Ja sam ipak bila zabrinuta. Joj, ovdje sam bila premotivirana, joj, malo to trebamo korigirati. Željko je to sve sa mnom skupa prolazio i mogu reći da sam iznimno, iznimno ponosna na ovu knjigu. I rekli ste sada, Sandra, zaista je knjiga vrlo emotivna, otvorena, ljudska, iskrena. Ja vjerujem da će vam biti drago sada ako vam kažem da je s nama večeras ovdje i autor knjige. Ja sam ga pozvala i baš mi je drago da je došao, Željko Žutelija. Željko, izvoli. Apsolutno. Dobar večer. Dragi Željko. Dobar večer. Hvala ti puno što si s nama večeras. Evo, Željko, zanimljiv mi je naslov koji si dao ovoj knjizi, Rođena da pobjeđuje. Ja bih zaista rekla da je Sandra rođena da zna, ajde da tako kažem, da pobjeđuje i u životnim i u sportskim utakmicama. Ja mislim da njezina osobnost, njezina snaga zapravo isključuje svaku drugu mogućnost bilo kojeg drugog naziva knjige, jer Sandra je rođena pobjednica. Pobjednica u sportskim trijumfima, pobjednica u prevladavanju teške tragedije, jača od mene koji sam bio njezin jednogodišnji sugovornik, kako je rekla, jača od liječnika koji su je liječili i koji nisu imali tako optimistične prognoze i vizije kao što ih je Sandra nametala samoj sebi. Neizmjerno je jaka, ali ta snažnost je povezana sa njezinom nevjerojatnom iskrenošću i otvorenošću.
od Sandre, kod Sandre nema predumišlja, kod Sandre nema skrivene misli, kod Sandre nema nešto ćemo poslije pa ćemo vidjeti pa ćemo razmisliti, nikad ne bi mogla biti u diplomaciji, da, da. A ni u politici da se razumijemo. Apsolutno. Prema tome, mislim da je naslov proizašao iz samog karaktera i samog identiteta ove divne mlade žene. Ona ti je zapravo otvorila dušu, je li tako? Kroz te vaše susrete, razgovore, i ti si zbilja napravio jedan projekt, jednu krasnu knjigu na najbolji mogući način. Možda da kažem da je zapravo ova knjiga sada, budući da je Sandra, poslije ću o tome nešto reći, prekinula sa svojim aktivnim sportom, bavljenjem sportom, ona je možda došla u pravi trenutak. Dakle, kao kruna svega, kao šlag na tortu. Knjigu smo napisali nas dvoje. Audio zapis, prenešen u pisanu riječ, ali bez te iskrenosti, bez te potpune otvorenosti, bez tog potpunog suglasja i bez sugovorništva koje traje otprilike godinu dana i u kojem nije bilo ni jednog prijepora, to bih posebno istaknuo. Ja mislim da svaki dijalog nosi rizik nekog prijepora i tako dalje. Bez toga ne bi bilo te knjige, odnosno barem je ne bi bilo u substancijalnom smislu ovakvom kakvom ona je. Ja sam mnogo učio od Sandre, slušajući Sandru. Ja sam uz dopuštenje supruga Daniela, ja sam zavolio jako Sandru. Dakle, to je bilo sve krcato emocijama i tako dalje, jer Sandrin život sadrži sve elemente antičke drame. To su sportski triumfi, to su pobjede, to su rizici, to su neizvjesnost, to je bolest, to je tragedija, to je prevladavanje, svega toga. To je povratak sportu i to je ponovni triumf. Dakle, tu nema čega nema. Mislim da bi tu i Sofoklo našao dobrog materijala za neku dramsku priču. I ja sam 42 godine proveo u novinarstvu. Ja nikad nisam imao tako kompleksnog, tako emotivnog, tako otvorenog sugovornika kao što je bila Sandra. I tako smo mi zajednički napisali ovu knjigu, to je to. U knjizi si zabilježio i to što su o Sandri govorili mama, tata, tetka, kako su se osjećali treneri onog trenutka kad ste doživjeli nesreću. E pa to je sad isto dio Sandrine veličine, jer Sandra nikad sebe ne promatra u nekoj ego varijanti. Ona se gleda u kontekstu ljudi koji su utjecali na njezin život. To su naravno roditelji, to je njezina teta Gordana koja bi zasluživala posebnu emisiju. To je taj fascinantni trener Cegnar, to je taj njezin mladenački trener Robert Mikac i tako dalje. To su ljudi koji su doista snažno utjecali na njezin život, a ja mislim i interakcijski Sandra na njihov. To je bilo prožimanje, to je kad bio fight. Sandra se sa svojim karizmatskim trenerom Neverom Cegrom često fajtala, jer je ona borac, ona je pobjednički mentalitet, a Cegnar je jednako takav pobjednički mentalitet koji od ljudi s kojima radi zahtijeva nemoguće. I tu je bilo fajta, ali kao i u svakom fajtu tu je bilo neizmjerno mnogo ljubavi. Jel? I to je jako zanimljiv dio knjige. I to je jedan dio knjige koji mislim da prerasta u jednom vrhu naravni poučak. Da ljudi koji i imaju neke prijeporne situacije, sporne situacije u životu, kad dođe neka viša sfera empatije i tako dalje, onda se to sve stavi na stranu i onda se toj osobi pomaže. To je recimo ono što je Neven Cegnar napravio, koji je isto jedna zadivljujuća osoba, i ja mislim da su ovi ljudi koji su na kraju knjige, kao recimo, ne bih uopće nazvao nekim dodatkom, oni su zapravo sastavni dio, sadržani dio ove knjige i cijelog ovog konteksta Sandinog životopisa, koji mislim da se može uspoređivati sa nekim velikim biografijama. Sandra, kad smo na ovoj temi što su drugi govorili o vama, ima li nešto što vas je baš posebno dojmilo? Prvo bih htjela reći da taj zadnji dio knjige, drugi o Sandri, je meni najbolji, najzanimljiviji.
Zato jer oni meni nikad, moji dragi ljudi koji su uvijek bili meni najvažniji su u toj knjizi, nikad meni nisu rekli kako su se oni osjećali kad sam ja doživjela nesreću, nego su pazili na mene i trudili se da budu uz mene. Ali kad sam u knjizi pročitala kako se osjećala Tamara Boroš, Neven Cegnar, moja obitelj, mama, tata, znači meni je to strašno, strašno me rastužilo. Bila sam dirnuta, ganuta, to je, svaki put bi zaplakala. Čitala sam knjigu 5 puta i na tom zadnjem dijelu bih svaki put počela plakati i potrošila cijelu rolu maramica. Posebno dio gdje govori moja tetka Gordana, koja mi je kao druga mama i koja me strahovito dobro poznaje. I njena svaka riječ je toliko puna emocija, toliko dobro opisuje mene. Toliko dobro opisuje mene da ja nikad u stvari sebe ne bi mogla tako opisati. I jako mi je zanimljiv dio gdje moji roditelji govore o meni, jer točno prepoznajem njih u tom razgovoru sa Željkom, jer su mu se i oni mogli potpuno otvoriti, jer jednostavno Željko je takav. Gdje tata govori o tim sportskim uspjesima i toliko je ponosan i sretan, a mamu to uopće ne zanima. Mama mene vidi kao curicu koju je ona pratila u školu, kao curicu koja je brala kestenje pa si kupila školsku torbu, kao curicu s kom je ona nešto mogla raditi. I to je mama na kraju zaključuje, ako smijem reći, da i kad sam ja dogodila se nesreća i kada sam jednostavno ostala sad osoba s invaliditetom, da ona mene uopće tako ne vidi, da ona mene vidi kao svoju malu curicu. I to je tako slatko i lijepo i kažem, knjiga ne bi mogla biti toliko dobra da se svi mi nismo mogli toliko otvoriti Željku. Dakle, preostaje samo da naši gledatelji pročitaju ovu knjigu, apsolutno. Knjigu Sandra Paović, Rođena da pobjeđuje. Ako knjiga ne valja, molim da ju vratite Željku. Ali ja garantiram. Znači, ja garantiram Željko je krivac. Ja garantiram na nju. Sandra, nema dugo da ste objavili prekid vašeg profesionalnog bavljenja sportom. Doduše, zaista ste puno dali, postigli rezultate i što? Kao da više nije išlo. Pa da, osim fizičkog dijela koji je postao strahovito naporan za mene u smislu bolova, vrlo, vrlo jakih bolova. Međutim, ja sam borac i mogu to izdržati. Htjela sam izdržati još jedno vrijeme i između ostalog radi svog supruga Daniela, koji je isto na jednom jako dobrom sportskom putu. Međutim, ovim putem bih htjela reći da sam ostala strašno u stvari razočarana i sa paralimpijskim načinom funkcioniranja i sa Stolnoteniskim savezom invalida. Sve ono što sam osjetila u zdravima i kako smo mi bili jedna velika obitelj, kako smo se podržavali, voljeli, čak i kad smo se svađali, mi smo se voljeli, to nisam osjetila. Ni od trenerice, ni od saveza, ni od čelnih ljudi. Osjetila sam samo da se mene iskoristilo, da se od mene jako puno uzimalo. Jednostavno sam postala sam u stvari tužna, razočarana i smatrala sam da sam dala dovoljno i da jednostavno je vrijeme da odem. Međutim, naravno da bi sve svoje znanje i sve svoje iskustvo htjela kao trener prenijeti posebno mladim generacijama. Kad ste na tome, upisali ste trenerski tečaj, prije toga doduše da kažem diplomirali ste na poslovnoj školi Libertas, dakle vi svoje znanje, iskustvo, talent želite prenositi mladim ljudima, mladim sportašima? Pa apsolutno, znači prvo mislim da se sportaši moraju školovati, da sportaši trebaju biti školovani. Evo danas baš imamo puno od sportskog menadžmenta do stvarno nekakvih grana gdje se mi možemo jako dobro naći i snaći. I upravo evo ja sam primjer, znači završila sam taj sportski menadžment bez velikih problema. Sad sam upisala trenerski tečaj preko Hrvatskog stolnoteniskog saveza i definitivno mi je velika, velika želja da sve što znam i sve što sam naučila i sve svoje iskustvo da prenesem mladima, da pokušam napraviti od njih i bolje ljude, ne samo bolje sportaše, jer smatram da ako sve ovo što smo mi naučili kao vrhunski sportaši nekom ne prenesemo, nismo napravili posao do kraja. Ali ima još jedna želja kod vas. Da postanete majka. Pa naravno da Daniel i ja osnujemo obitelj, da je proširimo. Oboje smo osobe s invaliditetom, moramo tu biti realni, moramo biti strpljivi i nama je to jasno.
Nažalost, to kod nas ne ide onako možda prirodno, spontano kako to ide kod potpuno zdravih ljudi, ali mislim da nas to neće spriječiti. To su nam planovi, to su nam želje, ali do tad mi uživamo jedno u drugom i u životu i ne damo se i svugdje idemo skupa i jako nam je lijepo i jako smo sretni. To se vidi, mislim, po svemu što govorite. Sandra, iskoristila bi ovu priliku, Žiljko, da te pitam. Naime, mislim negdje, ako se ne varam, 92. godine, proglašen si novinarom godine po izboru Slobodne Dalmacije. Međutim, kao u zadnje vrijeme, zadnjih nekoliko godina, da si na neki način htio izaći iz ovog dnevnog novinarstva? Teško pitanje, ali odgovorit ću iskreno, onako kao što govori Sandra. Imamo relativno sličan životni put. Ona je prekinula sportsku karijeru u trenutku kad je mogla još mnogo toga dati, siguran sam. Ja sam prekinuo kad sam vjerojatno isto još nešto mogao dati. Razlozi su mi bili vrlo jasni. Ponajprije mislim da je novinarstvo jedna od dobno mladih profesija. Dakle, otprilike kao što se ljudi ne bave gimnastikom ili umjetničkim klizanjem sa 60 godina, nego u nekoj razumnoj dobi s time prestanu. Mislim da je tako i s novinarstvom, s tim da treba neka vrsta odricanja nas veteranske lige u ime ovih mladih koji dolaze, koji mislim da su nekako senzibilizirani na prilike u kojima živimo i da jednostavno moraju imati svoju šansu kao što smo ju mi imali nekad. Drugi, mnogo dublji i mnogo tužniji razlog je to što sam htio otići iz novinarstva koje je dominantno počelo toksicirati javnost, komercijalizirati zlo. Dakle, nismo se bavili uspjesima, nismo se bavili boljitkom pojedinca i zajednice, nego smo se počeli baviti kriminalcima, ubojicama, propalim političarima i ne znam ime, jer je to navodno medijska roba, pod navodnicima. Onda smo pri tome odgojili i prilično krvožednu čitalačku publiku koja je nikad dosta krvi kriminalaca, ubojica, silovatelja, lopova, prevaranata i tako dalje. Nisam sebe vidio u tome, ja sam neka druga škola. Ja sam smatrao i moje životno načelo je bilo da je novinarstvo neka vrsta mostogradnje u metaforičkom smislu. To znači uspostava odnosa među različitim ljudima, nacijama, religijama, pejzažima, ako opće tako možemo reći. Ako se svatko ukopa na svoje strani obale i počne dalekometna paljba, obično nakon svega nastane tišina. Naravno da možemo govoriti o tome da je gradnja mostova od tako krhkog materijala kao što su riječi jedan iluzionistički posao, ali ja i dalje vjerujem u riječ. Baš mi je zanimljivo slušati te, Željko. Preostaje još da se, Sandra, zahvalim što ste mi bili večeras gost ovdje na Mreži TV. Željko, i tebi puno hvala. Znam da baš ne voliš, tako si mi rekao, javno ovako nastupati, ali došao si večeras u prvom redu, dakako, zbog Sandre, ali i zbog kolegijalnosti prema meni. Što bi rekli Dinamovi navijači, za Sandru mi upakao. Ali ne, mislim, to je pitanje, nije pitanje odustajanja ili bježanja iz elektronskog medija, kojem ja nikad nisam pripadao, ja sam novinar pisane riječi, nego jednostavno svako to javno pojavljivanje u meni je izazivalo neku nelagodu zbog toga što znam što je supstancijalni dio moje profesije. Ja sam rudar riječi, zakopan u rudnik riječi pred kompjuterom, u mukama, u suzama, u patnjama, u rizicima, u neizvjesnostima. I onda kad se ovako pojavim pred kamerama, onda kako nemam taj talent estradni, da se tako uspješno prezentiram, onda radije ostajem rudar riječi. Hvala, Ana, što ste nas pozvali, bilo nam je jako lijepo.
Da. Hvala i vama još jednom. Evo, meni još samo preostaje da našim gledateljima podijelim ove tri knjige. Nakladnik je školska knjiga. Hvala im na tome što su mi ih poklonili i ovom prilikom. Dakle, Sandra Paović, Rođena da pobjeđuje, autor Željko Žutelija. Javljate nam se putem maila, a on glasi ana@mreza.tv. Dakle, tri najbrža naša gledatelja dobit će povujednu knjigu Sandra Paović, Rođena da pobjeđuje. Dobro večer, dragi gledatelji emisije Dečko, Dama i Ana. Evo, nismo se družili neko vrijeme i nadam se da ponovno pratite emisiju gospođe Ane i ove njezine prekrasne goste. I naravno, jedan od tih prekrasnih gostiju sam i ja. Tako da evo, krećemo u novu sezonu i naravno sa najnovim ponudama i posebnim pogodnostima za vas, samo za vas, za gledatelje emisije Dečko, Dama i Ana. I ponude su naravno iz Dormea, Topshopa, Delimana, Vokmaksa itd. Dakle, sve znate. A sigurno znate i ovo što je ispred mene, jer trenutno je jedna jako velika kampanja na svim ekranima, na svim televizijama itd. I radi se naravno o našem fantastičnom i jedinstvenom Dormeo nad madracu Renew, se zove Eukaliptus. Naravno od 6,5 cm. Ono što sigurno znate o njemu je da je napravljen od memorijske pjene i to već i vrapci na grani znaju. Odlično će zamijeniti vaš nekakav stari ležaj, trosjed itd. Zašto sam ja došao sa proizvodom ovdje koji vi već zapravo i znate? Zato što na njega danas, kao i svaki puta, imate nešto zaista posebno. Nešto što nema nigdje i nešto što je napravljeno samo za vas i da iskoristite priliku tokom ove emisije ili još nekakvih 15 minuta nakon. Dakle, sve znate, uvijek je nešto posebno za vas, pa evo, krenimo redom. Dvije samo rečenice o ovom našem nadmadracu, zato što, kažem, vrapci na grani znaju. Sigurno ste čuli od prijatelja, vjerovatno ih jako puno ima, ako ga vi nemate, sad je prilika da si ga i vi osigurate. Dakle, radi se o nadmadracu koji se može staviti nekakav stari madrac ili stari ležaj ili stari trosjed, različite su dimenzije u pitanju naravno, i napravljen je od 100% memorijske pjene. Dakle, memorijska pjena je, kao što i znate, vraća se u prvobitni položaj. Znači, kako vi legnete na memorijsku pjenu, ona odlično popuni ove rupe, znači kukovi, prsa, ramena itd. Odlično popuni te rupe tako da se lijepo i ugodno naspate, prilagođava se vama. Tako da evo, nećete se nikad probuditi recimo da vam je, ne znam, glava u ovom bila položaja ili kukovi da su bili udubljeni više ili manje kao nekim ležajima itd. Znači, memorijska pjena je tu da se prilagodi vama, a nadmadrac Renew Eukaliptus ide u verzijama 3,5 i 6 cm. Nekako nam je najpopularniji ovaj od 6 cm, tako barem nam vi govorite svaki puta. Iz razloga što zaista kad stavite ga na, naravno 3,5 je isto da se razumije fantastičan, ali 6 cm kada stavite na nekakav stari ležaj madrac, kad stavite nekakav trosjed, naravno, ne osjećate uopće na ono što je ispod. Znači, ako imate stari, neugodan, tvrdo, ne znam, nekakve opruge vam lete iz madraca, ako imate stare neke madrace itd. Dormeo Renew je originalno, jedinstveno i fantastično rješenje za vas. Naravno, tu smo da bi nešto bilo posebno za vas, za naše gledatelje. Prije svega jedan mali brzinski test. Da još nešto pokažem, ono što vam ja volim pokazati svaki puta je ta memorijska pjena i kako se ona zapravo vraća nazad. Pa evo, napravit ćemo još jedan testić, evo zamolit ćemo kolegu iza kamere da malo samo uveća ovdje tu gdje je moja ruka. Pa ćemo napraviti sljedeće. Pogurnut ćemo ovako prema dolje. Hop. I pustit ćemo, to se vjerojatno vidjelo, napravit ćemo još jednu sitnicu. Ja sam računao na to da će netko reći, pa joj Daniele, pa tu si sad svrkao ovaj nadmadrac na 2-3 puta, pa kako se to ne bi vraćalo, pa to već ima sam podršku za sebe. Ne, ja ću ga za vas malo i evo odmotati na ovu stranu, hop, evo ga, pa ćemo staviti samo jednu stranu njega gore na pult, hopala, sad ova dolje viri, valjda se neće niko ljutiti od mojih, i probat ćemo i ovdje, stavit ćemo ruku, cap, i to je to, vidi se i otisak koji se vraća nazad. To je samo dijelić ove naše čarole, sad malo da sad se ne borim sa ovom dimenzijom i to ja ću samo vratiti ga nazad ovako preko cijelog pulta. Evo ga, tu smo.
Naravno, nadmadrac Renew ima i navlaku od eukaliptusa, znači od čestica drveta eukaliptusa koje jako dobro upijaju tekućinu, znači znojenje i tako dalje, i naravno može se skidati, ima ciferšlus patent kako god želite sa strane, i on se jednostavno skine i pere se na 40 stupnjeva. Dakle, i ako djecu imate, ako se djeca žele igrati, a naravno i za vas, odlična je zaštita od bakterija, grinja, alergija i tako dalje, tako da stvarno možete jako jednostavno održavati svoj nadmadrac i pružat će vam odličnu, odličnu ugodu u svakom trenutku, svaki put kad idete spavati, da se dobro i lijepo odmorite, što je i zadaća Dormea kao takvoga. Idemo se mi vratiti na ono što je danas za vas posebno. Trenutno znate vjerovatno da postoji jedna zanimljiva ponudica kod nas, a to je ako uzmete Dormeo nadmadrac, dobivate potpuno besplatno anatomski jastuk od Dormea, od memorijske pjene, također u iste specifikacije ima kao i nadmadrac, znači memorijska pjena, navlaka koja se skida i pere, također tu je otraga i ovaj patent koji vidite. Evo jedna zgodna mašnica je tu preko da se vidi da je to poklončić. Znači imamo poklon u vrijednosti 179 kuna. Nadam se da imate papir i olovku pa da bilježite sa strane koliko ćemo sad popusta dati sve skupa, ali zaista odlična ponuda. Dakle, dobivate prije svega jastuk u vrijednosti 179 kuna. Gratis, nek se nađe. Tu smo. I ono što je još fenomenalno, pošto je ovo vrijeme zimsko, naravno i treba nam jedan prekrasan pokrivač, za vas ćemo dati još uz ovaj poklon, još jedan poklon u vrijednosti 299 kuna, a to je Dormeo Aloe Vera pokrivač. Ovo je dimenzija 140-200, dakle svaka dimenzija nadmadraca, ako imate veći nadmadrac, onda ide za vas 200 puta 200 pokrivač besplatno. Znači, to je nešto što si vi odaberete, ovisno o dimenziji koju vi trebate. To je sad to. Ja imam ovdje najmanju dimenziju nadmadraca, pa imam i manje dimenzije pokrivača. Tako da evo ga, 140-200 Aloe Vera pokrivač, odličan za zimu. Nisu više to pokrivači kao što su nekad bili, oni masivni, veliki, pernati i tako dalje. Ovo su sad moderni pokrivači punjeni mikrovlaknima koja zamjenjuju to gušće perje. Potpuno antialergijski, antibakterijski i također se peru na 40 stupnjeva u mašini. Tako da imate jedno odlično, odlično održavanje što se toga tiče. Dakle, vrlo jednostavno i vrlo praktično. Poklon je 179 kuna i 299 kuna. Ove dvije stare stvari dobivate potpuno, potpuno besplatno. E, naravno, radi se o Dormeu Top Shopu, Vokmaksu, Delimanu. Kako bi to bilo da nema one poznate i slavne rečenice, ali to nije sve, jer naravno to nije sve za gledatelje Mreže TV. Za gledatelje Mreže TV imamo, osim poklona koji jesu, dodatnih 20% popusta na nadmadrac koji si vi odaberete. Ajmo recimo uzeti za primjer ovaj ovdje koji je ispred mene. Znači to je 6 cm nadmadrac koji je inače cijena 1099 kuna i 95 lipa, tako je. Vi ćete kod njega, osim poklona, 300 kuna poklon, 179 kuna poklon, dobiti još i 20% uštede. Sve skupa, kada se to zbroji, vidite vjerojatno na ekranu, sad će se pokazati, ako se već nije, sve skupa je to oko 700 kuna uštede, 697, nemojte me držati za riječ, pokazat će se gore, i sve skupa, dakle, imate odličnih 700 kuna uštede na fantastičnoj ponudi, ispričavam se. Dakle, zaista je odlično vrijeme da zamijenite svoj stari nadmadrac, odlično je vrijeme da promijenite nešto kod sebe, odlično je vrijeme da se napokon dobro naspavate. Nadmadrac od memorijske pjene, jastuk, pokrivač, sve skupa za 700 kuna popusta i za vas je odlična, odlična, odlična prilika. Naravno, što se tiče vaših poziva, koji će vjerojatno već odmah krenuti, jer je broj u mojem lijevo, odnosno vašem desnom kutu, što ste naviknuli, to sve znate, molim vas, nazovite, ostavite svoje podatke, znači samo dovoljno da nazovete, da vam zazvoni par puta, kolege će vas nazvati najkasnije kroz 2 dana. Zaista očekujemo veliku gužu i trenutno imamo veliku gužu, baš zbog ovih pokrivača, jastuka i nadmadraca. I naravno, vi koji gledate trenutno našu emisiju ćete sigurno nazvati, jer ovo nema nigdje nego samo za vas. Tako da vi samo nazovite, poziv je zabilježen, nemojte se ništa brinuti, kolege će najkasnije kroz 2 dana vas nazvati da osigurate svoj
nadmadrac, budite negdje pri mobitelu, pri telefonu i kako god, tako da vas mi uspijemo dobiti. Evo, to je to. 700 kuna, cca 700 kuna imate uštedu, odlična prilika, zaista odlična prilika da se napokon naspavate i da isprobate taj fantastični Dormeo nadmadrac. Ono što vas sigurno zanima, naravno on može ići i na rate, znači postoji obročno plaćanje do 12 obroka bez kamata, ispričavam se. Tako da evo, još jedna zgodna pogodnost, stvarno evo, nemam šta drugo reći nego nazovite odmah, osigurajte svoj nadmadrac. Za one koji su se tek sada uključili, ja ću kratko samo ponoviti. Dormeo nadmadrac, o njemu već sve znate, 3,5 i 6 cm postoje. Ovo kod mene je konkretno 6 cm, 3,5 isto ima. Isto na njega imate popust koji sam rekao, koji ću sada ponoviti. Tako da evo, ako neko misli da mu je 6 cm previše, može uzeti i 3,5. Dakle, nadmadrac od memorijske pjene koji se odlično prilagođava vašem tijelu, vraća se nazad u prvobitni položaj. Ima navlaku koja se skida i pere, navlaka je sa donje strane malo hrapava, tako da evo možemo i pokazati možda evo tu kamericu, budemo s ove strane možda malo podignuli, opa, odozdola, evo ga, nadam se da se malo više vidi sada. To je to. Dakle, navlaka sa donje strane ima ovako jedne male točkice, kao što vidite silikonske, koje su tu da bi pokrivač ostao na mjestu. Znači, kada ga vi stavite na neku površinu, bio to madrac, bio to nekakav trosjed, ležaj, francuski, kako god želite, kad ga vi stavite gore, da se on ne mrda i da ostane na mjestu. Znači, odlična stvar. Naravno, ponovit ćemo još jednom. Osim toga, osim odličnog, poznatog, prepoznatljivog Dormeovog, možda i najboljeg proizvoda kojeg danas imamo ovdje, vi potpuno besplatno dobivate anatomski jastuk, koji isto tako ima perivu navlaku, koji je inače 179 kuna, vi ga dobivate potpuno besplatno, znači za 0 kuna. I također, pošto je pravo vrijeme za jedan pokrivač prekrasan, dobivate aloe vera pokrivač sa česticama aloe vere, odlično upija znojenje, pere se na 40 stupnjeva i izuzetno je topao. Dobivate ga, vidite sami možda tu u ovom gornjem kutu, cijena 299 kuna, on je za vas također potpuno besplatan. Dakle, prilika je, šta bi rekli, boli glava, ovako laički. A što se tiče i toga, nije samo ovo, već na ovaj, na prekrasan nadmadrac, na bilo koju dimenziju koja vam god treba, 3,5, 6 cm, bilo to 80, 190, 90, 200, koja god dimenzija bila, vi imate trenutno 20% popusta. Nemojte da vas pod navodnicima malo zezne cijena na ekranu. Cijena na ekranu je za manju dimenziju, znači za 80-190, 6 cm. Tako da svaka dimenzija ima drugačiju cijenu, ali vi u svakoj, bez obzira koja je dimenzija vas zanima, nazovite, pitajte nas, iskoristite priliku, jer ćete i na tu dimenziju imati dodatni 20% popusta uz ove prekrasne poklone. Znači, osim 700 kuna popusta, na većim nadmadracima naravno popust je veći, jer su malo veće i cijene. Tako da evo, zaista, što da vam više govorim, odlična prilika, iskoristite ju svakako. Dormeo je tu napravljen za vas, Dormeo je tu da omogući ugodno i lijepo spavanje, tako da u svakom slučaju prilika koja se ne propušta. Kvaliteta, popust ogroman, samo za gledatelje Mreže TV, samo za vas dragi gledatelji koji gledate ovu našu emisiju gospođe, od naše drage gospođe Ane, samo vi imate odličan popust od čak cca 700 kuna, platite u obrocima. Kao što sam već rekao malo prije, za one koji su se sada uključili, ponovit ću još jednom, ogromna nam je gužva trenutno. Baš zbog ovog ofera, ajmo reći, zbog ove ponude i zbog toga što jednostavno ste prepoznali kvalitetu, nazovite odmah, ostavite, znači ne, kada zovete mi ćemo zabilježiti broj. Nazvat ćemo vas kroz dva dana sigurno kako bi potvrdili vašu narudžbicu, tako da evo, bez srama, podignite slušalicu, nazovite broj u mojem lijevom, odnosno vašem desnom kutu i ostavite brojček pa ćemo mi vas nazvati i napravit ćemo vašu narudžbu. Sigurno, iskoristit ćete svoj popust, nama piše otkuda zovete, tako da evo, samo kažite kolegama kao uvijek da je to sa Mreže TV i bit će ovaj posebna ponuda samo za vas aktivna 100%. To je to. Sve smo rekli za večeras, nažalost vrijeme je isteklo i meni je stvarno brzo prošlo ovo, ako je vama, mislim da je vama sigurno, stvarno je ponuda, zadržali smo se ovog puta samo na ponudi, dakle toliko je dobra i toliko je atraktivna da se nadam da ćete to primijetiti i da ćete stvarno iskoristiti. Još jednom ponavljam, nadmadrac Dormeo Renew,
Periva navlaka koja se skida i pere, vjerovatno i najpoznatiji Dormeov proizvod zadnjih vjerojatno 10 godina, osim madraca naravno. Za vas je danas sa odlična dva poklona. Poklon anatomski jastuk 179 kuna i 95 lipa je za vas potpuno besplatan. Pokrivač 299 kuna 95 lipa je za vas potpuno besplatan. I naravno, još zadnja sitnica, na cijenu nadmadraca dobivate dodatnih 20% popusta. Nadam se da ste već nazvali, ako niste, zapišite obavezno sad broj dok još imamo vremena i još 15 minuta nakon ovog mog dijela možete nazvati, pa ćemo, evo, nadam se da se čujemo i da ćete mi se javiti za recimo tjedan dana ili dva tjedna kad dobijete doma da mi kažete svoj dojam. Hvala vam puno i laku noć. Upravo u tvornici glazbe, nekad Jugotonu, a danas Croatia Recordsu, predstavljena je knjiga Tvornica glazbe, priče iz Dubrave. Riječ je o prvoj od tri knjige Siniše Škarice, autora i dugogodišnjeg urednika Jugotona i Croatia Recordsa, koja svjedoči o stvaranju najbogatije glazbene arhive na ovim prostorima. Tvornica glazbe Siniše Škarice nije dakle samo knjiga o Jugotonu i Croatia Records, nego zapravo i jedna eruditski zaista ispisana, opet za čitatelje doista ležerna povijest dobrog komada povijesti, dakle glazbe i popularne kulture na ovim prostorima, i s te strane doista bi volio da je što više ljudi pročita, jer osim što će puno toga saznat, mislim da će im biti jako zabavno dok čitaju tu knjigu. Čekaju 70. i 80. za mnoge, pa čak i mlađe, jako uzbudljivo i potentno razdoblje. 70. su godine disko glazbe, ali i kod nas velikih zvijezda poput Zdravka Čolića i s druge strane krajem 70-ih Bijelog dugmeta. Onda ulazimo u 80-te koje svi znamo po novom valu, osim ovih drugih žanrova u popularnoj glazbi, tako da mi se čini da će za širu publiku zapravo ova srednja knjiga biti zaista jako zanimljiva. Drago mi je što je Siniša eto preuzeo kao sudionik, on je radio u Jugotonu i u Croatia Recordsu, on sve zna, te stvari je doživio, čuo, tako da je to autentično, to je autentična knjiga tih zapisa i ostaće, hvala Bogu, za generacije i generacije. Takvih knjiga ima jako, jako malo, a mi često zaboravljamo i skloni smo zaboravljati ono što je nekad bilo, naše veličine, naše i skladatelje i pjevače i da ne govorim i aranžere, sve zajedno, tu je Siniša sve unutra spomenuo i to me veseli. Da pače, knjiga je i odlično opremljena, ja vjerujem da će to ljudi čitati. Njegova erudicija, njegovo znanje o diskografiji i sve to uvezano u kulturološku, ovo je nešto što je nenadoknadivo. Silno čestitam i Babogrecu i njemu i svima koji su ovo upustili, jer će to sigurno i u budućnosti će biti uvijek sličnih oblika, i kao što sam ja i kao što je on, kojima će to jako dobro doći. Mahom je sve što piše u knjizi meni znano, naravno ne sve, jer tko zna sve, nitko, ali gomilu stvari nisam znao, čak nisam znao kronološki, kad se misleći da se to prije ili kasnije dogodilo. Važna knjiga za ovo naše podneblje. Kad je nešto očekivano i to dugo godina, normalno onda da nađe i na plodno tlo. Mnogi čitatelji se javljaju, mnogi urednici na radijima, televizijama, u novinama su je pročitali, vidjeli, i u toj knjizi su našli neki dobar put. Tu se ima šta pročitati, to su zanimljivi kroki iz života, priče o ljudima, priče o diskografiji, jedna zanimljiva priča. Ovaj prilog sa promocije knjige Tvornica glazbe, priče iz Dubrave uvodi nas u razgovor s mojim gostom, a on je tko drugi nego autor ovih glazbenih priča iz Dubrave. Inače, dugogodišnji glavni odgovorni urednik Jugotona i Croatia Recordsa, s nama je Siniša Škarica. Siniša, dobrodošao na Mrežu TV. Hvala ti na tome, Ana. Pozdrav svim gledateljima Mreže TV. Da, čuli smo ovdje puno lijepih stvari, bome su me ishvalili. Knjiga je na tržištu već više od 2 mjeseca i stvarno popriličan interes je izazvala, rekao bih, više od očekivanoga.
Bile, brojni su intervjui napravljeni na televiziji, za radio, za novine. Ja sam ih osobno dao, a i inače ljudi koji se bave glazbom, dakle glazbeni kritičari, recenzirali su knjigu u gotovo svim važnim medijima, da tako kažem. Moramo biti zaista zadovoljni tim reakcijama, kao što su u ostalom i svi ovi koji su komentirali, dakle moji suradnici i prijatelji u prilogu prije. Ja sam bih samo istaknuo u ovom trenutku da, što je važno možda za gledatelje i oni koji možda nisu ipak dovoljno bili informirani o onome o čemu se radi, da sam pokušao napisati knjigu koja bi bila zapravo jedno popularno štivo. Nije mi bila namjera, što možda na prvi izgled se čini, napisati nekakvu enciklopediju, leksikon, ne daj Bože, mislim, uostalom, takva izdanja su plod najčešće timskoga rada. Teško da jedan čovjek može tako. Htio sam napraviti ili nekakvu monografiju koje se obično rade za ovakve prilike. Pazite, nemojmo zaboraviti, riječ je o 70 godina Croatia Recordsa. I knjiga izlazi zapravo tijekom te proslave 70. obljetnice jedne značajne institucije na području kulture. Evo, sve si spomenuo, zapravo ova knjiga nije enciklopedija, je li tako? Ne. To je jedna arhivska građa koju si ti godinama i bilježio, pisao, pamtio i sve si to sada napisao u ovoj jednoj, ovo je prva od tri knjige. Da, prva od tri. Dakle, je dijelom, ona ima elemente leksikona, enciklopedije, međutim, zaista mi to nije bila namjera. Bila mi je namjera napisati štivo gdje ide priča do priče, ili možda čak bolje rečeno, priča proizlazi jedna iz prethodne priče. Ona prethodna često puta je na neki način šlagvort za onu sljedeću. Ovo je prva od tri knjige. Ova obuhvaća razdoblje od 1947. dakle od rođenja, da tako kažem, Jugotona, do 1969. To je razdoblje, dakle, do kraja 60. u trenutku kad uopće pop glazba i diskografija doživljavaju svoj nekakav vrhunac, mogli bi se tako reći, i u svijetu, ali i kod nas. Sljedeća knjiga, čuo sam tu Sanja Bahra, koja je inače radila na dizajnu, na prijelomu knjige i na tome joj zahvaljujem, napravila je odličan posao, je rekla da je možda još zanimljivija obzirom na 70. i 80. koje će biti bliže vjerojatno većem broju potencijalnih, da tako kažem, čitatelja. Jel? To su godine novog vala, godine možda najuzbudljivije za popularnu glazbu i posebno za rock glazbu, kada se postizavaju najveći rezultati. U ostalom, mi smo i na onaj evrovizijski vrh krajem toga desetljeća došli, dakle krajem 80. godina. Ali ova sada knjiga je zapravo objavljena povodom 70. obljetnice Jugotona i danas Croatia Recordsa. Dakle, da ipak bude malo sada precizna, ti si trebao sada ovdje kronološki posložiti ploče, druge nosače zvuka, napisati zanimljive podatke o skladateljima, tekstopiscima, o pjevačima, o festivalima. Dakle, nije baš lak posao. Ne, posao je vrlo opsežan i trajao je 10 godina. Zapravo, bila je riječ o tome da sad ja, nakon što sam napisao prvu knjigu, kad je Rok bio mlad, koja je izašla 2005. godine, krajem u izdanju VBZ-a, ja sam odmah pristupio ovoj ideji da napišem jedan presjek kroz povijest diskografije kod nas. A na taj način zapravo i kroz povijest popularne glazbe, jer diskografija, za koju je sinonim zapravo Jugoton, odnosno Croatia Records, ako napišete, da tako kažem, biografiju o jednoj takvoj tvrtci, automatski de facto radite biografiju popularne glazbe na ovim prostorima. Ja sam odmah prišao tom poslu i računao sam da ću možda kroz 300-tinjak stranica uz popratnu zvučnu građu, jer kao i kad je Rok bio mlad, koje je pratilo 6 CD-a, imao sam ideju da za svaku od desetljeće objavimo po dvostruki CD sa obimnim brojem pjesama, maksimalno mogućim koliko to tehnički dopušta sam CD, i da na taj način uz knjigu zapravo dobijemo i zvučnu sliku svih 60 godina. Naime, riječ je bilo o 2006. godini kada sam ja to pripremao za 60. obljetnicu Croatia Recordsa. I onda
mi je jedan od mojih suradnika, jedan od urednika prve moje knjige, kad je Rok bio mlad, rekao, ali zašto sve ono što si pisao za izdanja Croatia Recordsa, sve one eseje, priče, biografije, ne bi zapravo uklopio ovu knjigu? I to je bila zapravo, da tako kažem, ključna stvar zbog čega je cijela priča produžena na 10 godina i zbog čega smo sad umjesto 60 godina zapravo slavimo 70 godina. I ovdje se može pročitati o tim našim pjevačima, nekada zvijezdama, da tako kažem, kao što su Anica Zubović, Beti Jurković, Vice Vukov, Arsen, Gabi, Tereza. Svi oni koji su bili, dakle, koji su počeli svoje karijere u 50-ima i zapravo dosegli nekakve vrhunce tijekom 60-ih, a mnogi od njih bome traju i danas. I danas su jednako, ako ne, i popularniji od mnogih ovih mladih koji su se umeđu vremeno pojavili. Ali i imena koja, dakle, su pomalo zaboravljena. Recimo Zvonimir Krkljuš, recimo Bruno Petrali, koji apropo ima 93 godine, u 93. godini i danas je aktivan, pjeva, snima. Mislim, čudo od čovjeka. Mislim, ja bih rekao da bi on trebao danas dobiti i jedno novo izdanje, a pazite, snimao je tamo sredinom 50. godina. Ali zanimljivo mi je zapravo, ova knjiga ima negdje otprilike 400 stranica. Ona se ne mora čita od korica do korica. Apsolutno može. U tom smislu, dakle, ona ima te elemente, osobine nekakve enciklopedije ili leksikona. Ali kažem, meni nije bila ipak ideja da ona ide, da se čita kronologijom kako je tekla priča o diskografiji. Tako na početku te knjige i stoji osoba koja je zapravo osnovala, koja je bila prvim generalnim direktorom Jugotona, dakle Slavko Kopun. I ovdje, moram reći, kroz ovu knjigu je zapravo ispravljena jedna nepravda, jer o njemu se malo zna. Vi ako uguglate njegovo ime na internetu, vi nećete o Slavku Kopunu, koji je 30 godina bio generalni direktor Jugotona i još 3 godine dodatne kao savjetnik prije nego što je otišao u penziju, nećete ništa naći. I, dakle, ovdje imate priču o tom prvom direktoru, kako je on to postao, kako je vodio firmu, kakvu je viziju imao i do čega je došao. Na kraju krajeva, ono što ipak danas znamo, a to je da je to prva diskografska kuća na ovim prostorima u ovom jugoistočnom dijelu Europe. Siniša, ti si zapravo diplomirani pravnik, ali cijeli život si, dakako, u ovom svijetu popularne glazbe. Spomenuo si malo prije puno godina si objavio knjigu pod nazivom Kad je Rok bio mlad. Svirao si u sastavima Magneti, Mi, pa evo imamo sada jedan kratki insert da se vratimo puno godina unatrag, da čujemo i vidimo kako je to izgledalo dok si ti bio u grupi Super, Ana, Mi. Super, hvala ti na tome. Kao gimnazijalac s vršnjacima 1962. godine osniva prvi rock sastav u Dalmaciji, Vis Magneti. Od 1965. godine član je jedne od najpopularnijih rock skupina bivše države s kraja 60. godina, Mi. Evo, Siniša, vratili smo se puno godina unatrag. Bome, jesmo. Ove prve snimke datiraju tamo, mislim da je 1963. 64. u pitanju prije Šibenskog mosta, onaj koji je 66. napravljen povodom 900. obljetnice spomena grada Šibenika. Ali ova zadnja, bam, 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 balubam, naravno, je snimljena 1970. dakle, u to neko vrijeme, prije 40-ak godina i više, dakle, ali ova snimka koju smo vidjeli, ona je napravljena bome prije 2 godine. Znači, mi smo još uvijek tu, aktivni smo, zasviramo mi. Svake godine bar jednu svirku imamo, sigurno. Kada govorimo o toj našoj zabavnoj glazbi, negdje sam pročitala, zanimljivo mi je da je pokojni naš skladatelj Nikica Kalođera rekao davno da se kod nas popularna glazba rodila na radiju, prohodala na festivalima, a odrasla, kao što ti kažeš, u diskografiji. Točno, odrasla u diskografiji, jer do tamo negdje početka 60. godina diskografija se tek bila je u pelenama, ono što bi Bog rekao, pazite, 50. godine su godine tvrde ploče, one šelak ploča na 78 okretaja, zapravo tek krajem toga desetljeća, 50. i 57. se javljaju prvi vinili i tako dalje. Tako da kroz 60. konačno nije samo bilo bitno
čuti nekoga, slušati što ste mogli preko radija i radio je postao, ajmo reći, onako redovni nekakav predmet, aparat za kućnu zabavu. Ljudi su mogli slušati muziku, prenose nogometnih utakmica i tako dalje. Televizija se tek javlja krajem 50-ih, svi znamo, eksperimentalno tamo 56. pa onda 60-ih preuzima ona glavnu riječ, ali diskografija je zapravo počela pokazivati da pjevač postaje popularan ne samo kad ga se čuje na radiju ili vidi na televiziji, tamo negdje, ajde, recimo od sredinom 60-ih, nego da se njegova popularnost mjerila zapravo prodajom ploča. To je bilo, dakle, to kada je diskografija dovela do toga da ona popularnu glazbu dovede na taj nivo da je svatko mogao kupiti ploču i poslušati ono što je zapravo poželio. Nije više ovisio o radiju ili o televiziji, eventualno o urednicima koji će nešto staviti na program, nego je mogao otići u dućan, kupiti i slušati prve vinile. Već tamo ranih 60-ih postalo je to normalno. I ova knjiga je zaista stvarno jedno putovanje kroz tu muzičku povijest i muzičku prošlost. Spomenuo si malo prije da je već sada ima jedan dobar odjek ova knjiga od naše javnosti. Jako je dobro prihvatila, svi je hvale, čak naravno i glazbeni kritičari. Recimo, na primjer, samo da je Zlatko Gal negdje napisao: sve priče Siniša je smjestio u jednu izuzetno povezanu, smislenu cjelinu. Tu su određeni stilovi, razdoblja, karijere, kaže Zlatko Gal. Da, knjiga je zaista doživjela više od očekivanoga, po meni, a i po nama koji smo sudjelovali u kreiranju te knjige, u njenom objavljivanju. Dakle, pored šibenske promocije, koja je bila prva u mom rodnom gradu, pored zagrebačke promocije, koje smo vidjeli one inserte na početku emisije, do beogradske, koja je bila nedavno, gdje je recimo promociji nazočio veleposlanik Republike Hrvatske u Srbiji, gospodin Gordan Bakota, i ukazao nam je zaista iznimnu čast. Došao je tamo, slikao se sa knjigom, izrazio svoje zadovoljstvo zbog pojavljivanja. On je inače veliki muzički fan, on je generacija koja je zapravo stasala uz Novi Val, uz ono što će biti, o čemu će biti riječi naravno u ovoj drugoj knjizi. Prema tome, ako moja je bila ideja, dva su, dakle, na neki način mota ili mantre. Ja sam dvije stvari ponavljao na svim ovim promocijama. Prvo, da to ne bi trebala i nisam je doživljavao, nisam imao namjeru raditi enciklopediju, nego popularno štivo. A druga je bila ta da sam ja o glazbi učio, saznavao, otkrivao glazbu čitajući. Dakle, ono što bih ja htio, da ako u onoj mjeri ova knjiga bude utjecala na neke nove mlade ljubitelje glazbe, u kojoj su pisci i glazbeni kritičari, poput recimo pokojnog Dražena Vrdoljaka, Darka Glavana, koji su bili moji prijatelji, ali su pisali dok sam ja istodobno vodio redakciju rock glazbe u tadašnjem Jugotonu, ili ne znam, svjetska imena koja su pisala za New Musical Express, za Rolling Stone, za Melody Maker i tako dalje, da sad ih ne nabrajam. Ako dakle moja knjiga bude imala barem mali učinak na tu publiku kojoj se nadam da će među njima biti i mladih čitatelja, onda ću ja biti zadovoljan. Moja zadaća će biti ispunjena. A spomenuo si malo prije, u pripremi je, jel tako, drugo i treće izdanje? Da, ovako, Ana. Sve je napisano zapravo. Kad sam ja pripremao se objaviti ovu knjigu prije otprilike godinu dana, kad je bilo sve zaključeno, onda je bila ideja da to bude jedna knjiga i da ona bi, međutim, kad smo shvatili da bi knjiga obuhvaćala nekakvih 1300-400 stranica, da bi možda desetak kilograma, da bi bila teška, da bi bila nemoguća za prenošenje, onda sam ja napravio, da tako kažem, novu organizaciju teksta i podijelio knjigu na tri dijela, na otprilike ono baš matematički, dakle na prve dvije dekade, uz dodatak nešto 40. godina, na 70. i 80. 90. i 2000. Dakle, točno sam tako razdijelio tu građu.
I ona je napisana. Dakle, ono što je sad preda mnom i pred uredničkim timom je da se zapravo dodao priredi malo građa, da se možda dodaju neki tekstovi, nešto preuredi. I to bi zapravo po našem očekivanju, druga knjiga bi trebala biti vani negdje u ožujku, travnju najkasnije, a treća do kraja sljedeće godine. Siniša, inače nisam zaboravila da kažem, nedavno si dobio nagradu za životno djelo grada Šibenika. U obrazloženju zapravo stoji da je to nagrada za izniman doprinos, tvoj doprinos dakako razvoju naše glazbene industrije, naše glazbene umjetnosti. Da, ta nagrada je došla, ako je zanimanje koje je javnost pokazala za knjigu bilo pomalo neočekivano, onda je nagrada za životno djelo grada Šibenika, dakle mog grada, došla skroz neočekivano. Mislim, kad kažeš ovo za doprinos glazbenoj industriji, onda moram sad spomenuti da sam prije punih 15 godina dobio zapravo životnu nagradu Porina životnoga za upravo doprinos glazbenoj industriji, odnosno diskografiji. Moj grad se sada na neki način odužuje meni za nešto što se meni činilo preuranjenih, ja bih rekao. Kad mi je rečeno da bi mogao dobiti nagradu za životno djelo grada Šibenika, ja sam rekao, čekajte, je li to neka greška u pitanju? Mislim, ajde nagradu, godišnju nagradu recimo, pa na tragu ove knjige koja je objavljena, a naime moram reći da se nagrada grada Šibenika, nagrade grada Šibenika, jer ima nekoliko kategorija nagrada, a ova je najveća, dakle, za životno djelo, se dijeli za dan grada, dakle, za Svetog Mihovila, to je zaštitnik Šibenika, 29. rujna, odnosno dan ranije. Taj dan se obično događa, organizira procesija i tako dalje. Dakle, 28. rujna sam dobio tu nagradu u Šibenskom Hrvatskom narodnom kazalištu. I kad su mi to najavili, meni je to izgledalo da je u pitanju greška. Međutim, jedno desetak dana prije gradsko vijeće potvrđuje prijedloge za nagrade i kad su mi javili da je to potvrđeno, bio sam naravno ushićen, dirnut, jer tada sam i rekao da se sve nagrade i priznanja obično dobivaju, nekakve diplome i nagrade se dobivaju i čovjek ih stavlja negdje na zid, u vitrinu, negdje ovako, ali ova nagrada u srcu stoji. Evo, da. Mi baš imamo jednu tu kratku snimku, što si točno rekao u Šibenskom kazalištu kad su ti uručili tu nagradu, pa poslušajmo. Ovo je kao san, zaista kao san. Dobivao sam nagrade, priznanja, nije da ih nisam dobivao, i one nacionalnog značaja, spomenuto je tu, životnog Porina, ali nagradu grada Šibenika za životno djelo. Kad sam odlazio iz Zagreba jučer, onda mi je dobri prijatelj, slavljeni pjesnik, književnik, publicist, Željko Ivanjek, rekao čestitajući mi, kaže, sada kada si osvojio svoj rodni grad, osvojio si čitav svijet. Ja se zaista osjećam kao da sam na vrhu svijeta. Evo, osjećaš se kao da si na vrhu svijeta. Da. Nije greška, dobio si nagradu. Da, upravo to je to. To je bilo interesantno. Baš dan prije nego što sam krenuo za Šibenik, dakle 28. je bilo predviđeno da se u Hrvatskom narodnom kazalištu dodijele te gradske nagrade. Čuo sam se sa Željkom Ivanjekom, koji je moj friend i pratimo si jedan drugog, ja njegov rad, on moj rad. I kad je on to čuo, on je onda rekao, čovječe, sad si na vrhu svijeta. I to mi je bio odličan šlagvort zapravo za moj govor, jer mi je naravno rečeno prije puta, i to je bilo jedno iznenađenje, makar, ajde, moram priznati da, pošto već svjedočim brojnim tim nagradama, gradskim, državnim, republičkim i tako dalje, obično onaj ko dobije najvišu nagradu, dakle ovu nagradu za životno djelo, onda je on pozvan da ispred svih laureata kaže nekoliko riječi. Ali uglavnom, dan prije nego što sam krenuo dole, mi je javljeno iz Šibenika, znate, mi očekujemo od vas da vi kažete završnu riječ i da se zahvalite u ime svih. Ja kažem, sad i baš je to. I uglavnom,
kako mi je Željko to rekao, a onda sam oko toga složio tu priču i to je bilo zapravo pun pogodak. I to je zaista tako. Te nagrade se dobivaju, brojne nagrade, dobio sam ih stvarno, hrpu porina, mislim, između ostalog rekao sam već i taj životni porin. Ali to su sve nagrade i ljudi kad ih dobiju, onda ih spreme na najvažnije mjesto u svom domu. Mislim, obično je to u nekakvom, ono kako mi u Dalmaciji kažemo, Ana, u tinelu. U tinelu, onda u nekoj veltrini, opet kako mi kažemo. Da kažemo da je tinel dnevni boravak. Ne, tako je. Ili na zidu negdje, ali ja sam rekao da ova nagrada, ona je posebna, to je mog rodnog grada, ona se u srcu čuva. Siniša, na kraju razgovora iskreno ti čestitam na toj nagradi, na uspjehu ove knjige, Tvornica glazbe, priče iz Dubrave. Čekamo drugo i treće izdanje. A, poštovani gledatelji, evo, mi smo od Croatia Recordsa dobili ove tri knjige. Dakle, javljajte nam se putem maila ana@mreza.tv. Dakle, tri najbrža naša gledatelja dobit će po ovu jednu knjigu. Još jednom hvala ti što si bio naš gost večera, Siniša. Opraštamo se i od vas, poštovani gledatelji. Vidimo se za tjedan dana na istom mjestu, u isto vrijeme. Do tada, doviđenja.